Avete amici ubique locorum. Hello, dear friends all over the world. We are sending you greetings from Archbishop Classical Gymnasium in Zagreb, Croatia. We are glad to have this opportunity to present you Apuleius in Croatian and Latin. Et teneris et herbosis locis in ipso toro rossi di graminis suave recubans. Tanta mentis perturbatione sedata dulce conquiebit. Iamque sufficientia recreate somno placido resurgit animo. Videt lucum proceris et vastis arboribus consitum, videt fontem vitreo latice per lucidum medio luci meditulium. Prope fontis alapsum domus regia est, edificata non humanis manibus, sed divinis artibus. Iam scies ab introitu primo Dei, cui uspiam, luculentum et amenum videre te diversorium. Nam summa laquearia, citro et ebore, curiose cavata, subeunt auree columne, parietes omnes argenteo, celamine conteguntur. Bestiis edit genus pecudibus occurrentibus ob os introeuntium. Mirus pror sum homo, imo semideus vel certe Deus, qui magne artis subtilitate tantum efferavit argentum. Enim vero pavimenta ipsa lapide, precioso cesim de minuto, in varia picture genera discriminantur. Vehementer iterum accepius beatos illos qui super gemas et monilia calcant, iam cetere partes longe, latemque disposite domus sine precio preciose, totique parietes solidati, massis aureis splendore proprio coruscant, ut diem sum sibi domus faciat. Licet sole nolente, sic cubicula, sic porticus, sic ipse valve fulgurant, nec sentius opes cetere majestati domui respondent, et equidem illud recrevideantur ad conversationem humanam magno Jovi fabricatum celeste palacium. Na tim mekim travnim livadama, ispruženo na posilji od meke rosne trave, psiha se umiri od velikog uzbuđenja i slatko zaspa. Kad ju je san dostatno okrijepio, ustade smirene duše. Tad ugleda lug s vitkim i gustim drvećem i opazi vrelo prozirnije i od stakla. Usred luga, pokraj samog vrela, kraljevska je palača koju nisu sagradile ljudske ruke, nego božansko umijeće. Već na ulazu jasno si mogao vidjeti da je pred tobom raskošan i ugodan stan nekoga boga. Strop je izgrađen od cedrovine i slonove kosti i lijepo je zasvađen, pridržavaju ga stupovi od zlata, a sve su stijene pokrivene srebrnim pločama na kojima su bile urezane razne zvijeri i životinje, koje kao da su dolazile u susret onima koji bi unišli. Zacijelo bješe neobičan čovjek i velik umjetnik, ili možda neki polubog ili i sam bog, onaj koji je tako umjetnički pretvorio toliko srebra u životinje. I sam pod bijaše išaran raznobojnim kao slike izrezanim dragim kamenjem. Da, beskreno su sretni oni koji gaze po draguljima i biseri. I ostale odaje te palače, koja se pružala daleko u dubinu i u širinu, bile su od neprocjenjive vrijednosti. A zidovi, napravljeni od gruda zlata, sjali su svojim vlastitim sjajem, tako da palača sama sebi tvori dan i kada sunce to neće. Tako blistaju i sobe, i ulaz, i sama vrata. Namještaj odgovaraše veličanstveno izgledu kuće, tako da se zaista pričinja kao da je ovo nebeska palača zagrađena za velikog Jupitera kada on prebiva među ljudima. Invitata psihe talium locorum oblectatione propius accessit et Paulo fidentior intralimen sese facit. Mox prolectante studio pulcherime visionis rimatur singula et altrinsecus edium horea sublimi fabrica perfecta magnisque congesta gazis conspicit. Nec est quicquam quod ibi non est, sed preter ceteram tantarum diviciarum admirationem hoc erat precipue mirificum, quod nullo vinculo, nullo claustro, nullo custode totius orbis thesaurus ille muniebatur. Hec ei summa cum voluptate visenti offert sese vox, quedam corporis sui nuda, et quid inquit. Domina, tantis obstupestis opibus, tua sunt hec omnia,
prohing cubiculo te refer et lectolo lassitudinem refove et ex arbitrio lavacrum pete, nos quarum voces accipis. Tue femule sedulo tibi preministrabimus, nec corporis curate tibi regales epule morabuntur. Tiho je zamamila ljepota takvih mjesta, pa stupi bliže i usudi se prekoračiti prag. Privučena znatiželjom stane pomno razgledavati sve pojedinosti i opazi s druge strane palače, riznice divno izrađene i natrpane velikim blagom. Nema na svijetu stvari koja se tu nije mogla naći. A što je bilo osobito neobično i što je izazivalo veće divljenje nego i samo ovo golemo bogatstvo, to je što ovo blago nije bilo osigurano nikakvom verigom ni bravom i nije ga čuvao ni jedan čuvar. Dok je sve to s nasladom promatrala, oglasio je se neki glas, a tijelo iz kojega je dolazilo nije primijetila. Zašto se, gospodarice, diviš s tolikoga blaga? Ovo je sve tvoje. Zato pođi u ložnicu, odmori se na postelji i idi u kupelj ako želiš. A mi, kojima čuješ glasove, tvoje smo sluškinje koje ćete hitro poslušati. Kad okrepiš tijelo, čekat će te kraljevska gozba. Psihe divine providencije beatitudinem monitusque, voces informes audiens, et prius somno et mox lavacro fatigationem sui diluit, visoque statim proximo semirotundo sugestu, propter instrumentum senatorium rata refectui suo commodum libens accumbit. Et illico vini nectarei et oliumque variorum fercova copiosa, nullo serviente sed tantum spiritui quodam impulsa, sub ministrantur nec quemquam tamen illa videre poterat, sed verba tantum audievat, excidentia, et solas voces famulas habevat. Post opimas dapes quidam introcesit, et cantavit in visus et alius citaram pulsavit, quae vide Bartur nec ipsa, tunc modulate multitudinis conferta, vox aures eius offertur. Ut quamquis hominum nemo pareret, chorus tamen esse pater. Psiha osjeti blaženstvo božanske providnosti. Kad je poslušala bestjelesni glas, najprvo snom, pa onda kupelju, odagna umor iz svoga tijela. Zatim ugleda u blizini neki polukružan stol, i kako je na njemu stajao pribor za jelo, pomisli da je to spremljeno za nju, pa drage volje sjedne. Odmah se pred njem stvori vino kao nektar i pladnjevi s bogatim jelima, a nitko nije služio, nego se činilo da ih donosi neki dah. Nikoga ne mogaše vidjeti, nego slušaše riječi i njezine sluškinje bijehu samo glasovi. Nakon obilate gozbe netko je unišao i neviđen zapjevao, a netko drugi svirao citru, koja se također nije vidjela. Zatim joj do ušiju dopre skladno pjevanje mnogih glasova, tako da se činilo kao da pjeva zbor, premda se nijednog čovjeka nije vidjelo. Finitis voluptatibus vespera suadente concedit psihe cubitum jamque, provecta nocte clemens quidam sonus aures eius accedit. Tunc virginitate sue pro tanta solitudine metuens et pavet et horescit et quovis malo plus timet quod ignorat. Jamque aderat ignobilis maritus et torum insederat et uxorem sibi psihen fecerat et ante lucis exortum. Propere discesserat statim vocis cubiculo prestolate novam nuptam interfecte virginitatis curant. Hec diutino tempore sic agebantur atque ut est natura reditum novitas per assiduam consuetudinem delectationem ei commendarat et sonus vocis incerte solitudinis erat solatium. Intera apparentes eius in defeso luctu atque merore consensebant latiusque porecta fama sorores ile maiores cunctitus et torum incederat et uxorem sibi psichen fecerat et ante lucis exortum. Propere discesserat statim vocis cubiculo prestolate novam nuptam interfecte virginitatis curant. Hec diutino tempore sic agebantur atque
ut est natura reditum novitas per assiduam consuetudinem delectationem ei commendarat et sonus vocis incerte solitudinis erat solatium. In terra apparentes eius in defeso luctu atque merore consensebant latiusque porecta fama sorores, ile maiores cuncta cognorant properecve meste atque lugubres, deserto lare certatim ad parentum suorum conspectum affatumque perexerant. Kada su sve te nasade bile pri kraju, psiha vidje da se bliži veće i pođe na spavo. Ali duboko u noć ču neki umiljati glas. U toliko samoći ona se uplaši za svoje djevičanstvo i bojala se više nego ikakve nesreće onoga što nije poznavala. A evo već je nepoznati muž bio kod nje. Popes se na krevet, učini psihu svojom ženom i prije sunčeva osvjetala naglo nestane. Glasovi koji potajno bijehu tu pred ložnicom uzmu njegovati mladu nevjestu čije djevičanstvo bilo žrtvovano. I tako je to bivalo dugo vremena. Pa kako se to u prirodi događa, ovo nepoznato postaje poradi navike ugodno. A zvuk tajanstvenog glasa bio je u samoći i utjehom. Međutim su roditelji njezini starjeli u neprestanoj tuzi i žalosti. Glas o tome nedaleko se proširio. I kad starije sestre saznaju za to, odmah žalosne i tuže napuste svoje kuće i žrno pohrle k svojim roditeljima, da ih vide i porazgovore s njima. Pomalo njezin muž stiže nešto prije nego obično, leže uza nju, zagrlio je svu plakanu i poče koriti ovim riječima. Zar si mi to obećala, moja psiho? Što još mogu ja, tvoj muž, od tebe očekivati? Čemu li se nadati? I danju i noću, pa čak i u momu zagrljaju, neprestano se kiniš. Pa hajde, uradi kako hoćeš i udovolji željama svoga srca na svoju propast. Samo se sjeti moje ozbiljne opomene kad se staneš prekasno kajati. Tako ona molbama i grozeći mu se da će mu umrijeti, iznudi od muža dopuštenje da vidi svoje sestre, da ublaži njihovu bol i da s njima porazgovori. A on usliša molbe svoje mlade i dopustio joj pored toga da ih nadari zlatom i nakitom koliko je volja, ali ju je Seudilj opominjao i strašio da se ne povodi za pogovnim savjetom sestara, da ispituje kakav je lik njezina muža, nek to ne radi kako ne bi zbog opake znatiželje suno vratila sebe s vrha tolike sreće i navijek je bila lišena njihovih pomilovanja. Psiha zahvali mužu i već veselije reče: prije bih 100 puta umrla nego da budem bez tvoga slatkog zagrljaja. Volim te ludo, pa tko bio? Volim te kao svoj život i ni sam amor ne može se usporediti s tobom. Ispuni mi, molim te, još ovu želju. Naloži svomu sluzi Zefiru da istim putem prenese moje sestre i dovede ih ovamo. Pa cijeljujući ga zavodnički, opijajući ga nježnim riječima i grleći ga uz milovanja, i ovako mu polaska: dragi moj, mužu moj, slatka duša tvoje psihe. Njezin muž podlježe sili i moći ljubavnoga šapta, obeća sve učiniti, pa jer se već primicala zora, nestade ga iz ženinih ruku. Te iste noći reče psihi muž ovako, jer su ga ruke mogle dodirnuti i uši ga čuti, ali ga nije mogla vidjeti. Slatka i draga žena, psiho moja, okrutna sudbina grozi ti se smrću i ja ti savjetujem da se dobro pripaziš. Tvoje sestre koje misle da si mrtva traže te uzrujane i dobro će stupiti na ovu pećinu. Ako slučajno čuješ njihovo naricanje, nemoj ništa odgovarati i ne osvrći se. Inače ćeš meni nanijeti najtežu bol, a sebi stvoriti najveću pogubu. Psiha se složi s tim i obeća da će mu učiniti po volji. Ali kada je ovaj zajedno s noću nestao, Janica sav dan probavi u plaću i udaranju u prsi. Sežer opetujući kako je tekar sad, zatvorena u raskošnu tamnicu i lišena svakog razgovora s ljudima. Sasvim izgubljena jer ne može pomoći sestrama, ne može ih utješiti ni tih vidjeti. Nije se okrepila ni kupelju, ni jelom, ni ičim što daje snagu, no gorko plaćući pođe spavati. Mora cum paulo maturius lectum maritus accubans, eamque et siamum lacrimantem complexus, sic expostulat. Hecine mihi police bare psiche mea, quid iam de te tuus maritus expecto, quid spero, et perdia et pernox, nec interam plexus conjugales desinis cruciatum. Age iam nunc ut voles et animo tuo damnosa possenti pareto.
Tantum me mineris me serie municionis cum ceperis sero penitere. Tung illa precibus et dum se morituram cominatur. Extorquet amarito cupitis anuat. Ut sorores videat, luctus mulceat, ora conferat. Sic ille nove nupte precibus veniam tribuit, et insuper quibus cumque velet eas auri, vel monilium donare concessit, sed identidem monuit accepe teruit, nequando sororum pernicioso consilio suasa de forma mariti querat, neve se sacrilega curiositate de tanto fortunarum sugestu pesum deiciat nec suum poste acontigat amplexum. Gratias egit marito iamque lecior, sed prius inquit censies moriar quam tuo isto dulcissimo connubio caream. Amo enim et afflictim te quicumque es. Diligo eque ut meum spiritum nec ipsi cupidini comparo. Sed istud etiam meis precibus oro largire et ili tuo famulo zephiro precipe simili vectura sorores hic mihi sistat. Et imprimens oscula svasoria et ingerens verba mulcentia et iungeris membra cohibentia hec etiam blandicis astruit. Mi melite, mi marite, tue psyche dulcis anima. Vi ac potestate venerei susurus in vitus succubuit maritus et cuncta se facturum spopondit atque iam luce proximante de manibus uxoria evana. Nanque preter oculos et manibus et auribus is non nihil sensiebatur. Psyche dulcissima et cara uxor exitiabile tibi periculum minatur fortuna sevior, quum observandum pressiore cautela ceneso. Sorores, iam tue mortis opinione turbatae tuumque vestigium requirentes. Scopulum istum prontius aderunt, quarum sic vas forte lamentationes acceperis. Neque respondes, imo nec prospicias omino. Ceterum mihi quidem gravissimum dolorem, tibi vero sumum creabis exitium. Anuit et ex arbitrio marici se facturam spopondit, sed eo simul cum nocte dilapso diem totum lacrimis ac plangoribus misela consumit, se nunc maxime prosus perisse iterans. Quae beati carceris custodia septa et humane conversationis colloquio viudate nec sororibus quidem suis desem merentibus opem salutarem. Fere ac ne videre eas quidem omino posset. Nec lavacro, nec cibo, nec ula de nique refectione, recreata flens ubertim decessit ad somnum. Valete amici!